oni koji su već veterani hrvatske gaming industrije, koji su se globalno pozicionirali, kompanija Gamepire koji su napravili Videos Camp koja je izrazito popularna i koja doživljava sjajan uspjeh na tržištu video igara globalno. Ono što je važno, cijela ova industrija je praktički 100% izvozno orijentirana i na taj način pridonosi rastu hrvatske ekonomije. Pa ja imam sina koji ima 7 godina koji tek sada ulazi u ovaj svijet virtual reality-a i pretno ovo s čim se on igra, pa će se abdetirati. Davno je bilo kad sam ja bio malo. Ima on neku svoju s kojoj da ste igrali, jer ste igrali? Točno, nije točno njega. Ili imate vremena uopće? Čudo. Ima li još nešto? Hvala. Nema, ali velike čestitke, ovo je krasan projekt, veliki projekt i dobro je da ga i hrvatska javnost vidi. Mislim da je izvanredna stvar da se Novska brendira kao grad gaming industrija, a i sisačko-moslavačka županija. Hvala vam lijepa.